Dakle, u okviru programskog sadržaja memorijalne zbirke Jozo Gljaković večeras imamo priliku otvoriti izložbu poznatog kipara Petra Cranuelija pod nazivom Zub, koja je jedna u nizu gostiju umjetnika u zbirci Gljaković, s obzirom na projekt koji smo osmislili upravo gosti u zbirci Gljaković, dakle gosti umjetnici koji će prikazivati svoje različite tematske opuse u samom stalnom postavu, dakle memorijalne zbirke Jozo Gljaković. Ovom prilikom naravno želimo privući i samu struku, dakle umjetnike kao što je bio Jozo Gljaković, isto tako i sve poklonike umjetnosti, ljubitelje, prijatelje, dakle sve buduće potencijalne posjetitelje ove zbirke i samog Centra za likovni odgoj grada Zagreba, dakle da dođe u zbirku, da pogleda ovu krasnu izložbu od Petra Cranuelija, a naravno zadatak nam je da i budu upoznati sa stalnom postavom zbirke. Dakle, kuća se nalazi, u prizemlju kuće se nalazi memorijalna zbirka Jozo Gljaković, u kojoj je stalni postav zbirke osmišljen sa najznačajnijim dijelima, dakle, Joze Gljakovića. I u okviru tog stalnog postava također, dakle, imamo mogućnost za prezentaciju raznoraznih programa, događanja, promociju knjiga, isto tako osmišljenih programa koje imamo 2 puta godišnje povodom i Noći muzeja i Međunarodnog dana muzeja i tradicionalno naravno obilježavamo i obljetnicu rođenja Joze Gljakovića. Tako da večeras nam je iznimno zadovoljstvo upravo otvoriti ovu izložbu od Petra Cranuelija, koja je vrlo zanimljiva tematika, a to je zub, koji je našeg autora, dakle upravo ta forma samog zuba i njegova skulpturalna uopće vizualnost, dakle potaknula da se okuše i u različitim medijima i izradi skulpture, dakle raznih kutnjaka. Ova je kuća 1969. godine donirana, odnosno od strane Joze Gljakovića gradu Zagrebu, zajedno sa svim umjetninama u samoj zbirci i u tom prilikom grad Zagreb se obogatio za jednu prekrasnu memorijalnu zbirku. Naš je zadatak prvenstveno u okviru ove zbirke da promoviramo, dakle, likovno umjetničko djelo Joze Gljakovića, njegov lik, također da populariziramo samu zbirku kod publike svih dobnih skupina, zato što do sada smo već i uvjerili se da ljudi još uvijek u Hrvatskoj nemaju toliko namjeru odlaziti u muzeje, pogotovo u privatne zbirke. Dakle, željeli bismo popularizirati definitivno memorijalnu zbirku Jozo Gljaković i naravno na taj način kroz programske razne sadržaje i privući publiku, poglavito mladu publiku, dakle koja bi stekla naviku obilaska galerija, muzeja i raznih zbirki. Dakle, memorijalna zbirka Jozo Gljaković u svom posjeduje 22 dijela, dakle 22 ulja na platnu koja su podijeljena različitim dekadama, dakle od 30. godina pa sve do 60. godina prošloga stoljeća, 20. stoljeća, kada je ujedno i djelovao naš autor i donator. Nadalje posjedujemo zbirku crteža također Joze Gljakovića, koja se može vidjeti unutar stalnog postava, jedan dio. Sve zajedno u zbirci imamo oko 80-ak crteža. Također imamo i zbirku od 7 skulptura različitih autora, jer Jozo Gljaković se nije bavio kiparstvom, dakle to je jedini medij u kojem se on nije zapravo kao likovni umjetnik okušao. Zatim imamo biblioteku koju on vjerno i pomno skupljao godinama za cijeloga svoga života i isto tako unutar same biblioteke posjedujemo i nekoliko izdanja koja su nastala nakon autorove smrti, dakle 2 autobiografske knjige još za njegovog života U suvremenom kaosu i Krvavi val, koje su objavljene u Buenos Airesu u Argentini. Zatim u izdanju Doma kulture Kralj Zvonimir iz Solina imamo 5 publikacija koje su izašle, vezane dakle isključivo za literarno stvaralaštvo Joze Gljakovića, dakle to su različiti eseji, polemike i razna promišljenja ovoga autora, koja su obličena u knjige i uskoro ćemo imati i promociju zadnjeg izdanja, dakle 5. knjige i s time ćemo ujedno i zaokružiti opus njegovog literarnog stvaralaštva.
Čast mi je večeras da se predstavim tu sa jednim ciklusom koji je skroz neobičan za moj opus, jer mene svi znaju da se ja bavim prahistorijom i grčkom mitologijom, a ovo je jedan ciklus koji se zove Zub. I drago mi je da sam u ovoj kući od Joze Kljakovića, koji je memorijalni centar, likovni centar Joze Kljaković. I veoma mi je drago baš iz tog razloga da se sa temom Zub tu, jer u biti nema čovjeka ko nije imao problema sa zubom. Pa tako je najvjerojatnije ima i Joze Kljaković sa zubom problema. Tako da zub je jedna tema ne samo u kiparstvu, nego općenito uvijek je bila prisutna od pamtivijeka, od kad čovjek postoji, tema je zub. Također sam se predstavio tu sa nekoliko crteža zub, koji su linijski, kiparski riješeni, jednostavni, na neke se stavio čisto okvir da se primijeti da u biti on raste iz, kako bi, ne znam, stomatološki, nisam stomatolog pa ne znam detalje, ali biti zub je bit svih nas koji je jako bitan. Petrove ove skulpture i crteže, pogotovo crteže koje te konačno i više, poznajem jer sam ih viđao u ateljevu, vidio sam samo par sve. I zapravo uvijek bilo bizarno kad je rekao da radi zube. Zub je nešto od čega se ja užasavam, kao i većina svi mi, ako imamo ovdje zubare, i nije to ima lijepo govoriti, ali nešto što izaziva osjećaj nelagode. Jer je to bol koja je, svi smo je osjetili, znamo kakva je. I sad raditi tematsku izlogu posvećenu zubu zapravo sigurno da je pomalo neobično. Međutim, kod Petra je neobičnije još toliko što on taj jedan dio našega tijela estetizira, dovodi pogotovo skulpturama na jednu razinu koja je sasvim drugačija nego je to zub kada je jedan zubar, kada se jedan zubar njime bavi i stvara se zapravo jedna situacija koja je u krajnjem slučaju višestruko zanimljiva. Ono što je, kad sam ja shvaćao ovu izložbu i ovu temu zuba, da je išao Petar ogoliti sižejnu razinu, dakle tematsku razinu do elementarne čestice, ako se tako možete reći da može tu je rekao slavnu rečenicu, riječ. Dakle, da od sižeja, da od teme nema ništa, nego jedan zub. On je to radio serijom aktova, serijom nekih drugih recimo tema, ikonografskih motiva koje je ponavljao kao temu, ali nikada isto. Tako se uhvatio zuba koji je sigurno malo još drastičniji, radikalniji u tom toj namjeri da se tema ogoli do banalnosti. Kažem, zub je nešto što u meni osjeća nelagode. Imali smo svi iskustva sa zubima i imat ćemo i dalje dok smo živi i kada vidim ovako velike zube, ovako lijepo dopjerane, tada si mislim kako je puno bolje da se kipar time bavi nego zubara. Hvala Bogu, pa imam dobre zubare, dobru zubaricu koja mi to stvari rješava na drugačiji način da mogu o zubu govoriti kao estetskoj činjenici, a ne kao dijelu mojega tijela. Ništa, Petre, čestitam ti na još jednoj izložbi, u ovom lijepom prostoru. Hvala Mikši koji ovaj centar vodi jako uspješno i lijepo. Hvala svima koji tu rade i što su omogućili da ovaj mali lijepi sveti prostor zapravo uz sjajnog Jakovića donesu i nešto, pa rekao bih bizarno. I sada ja na kraju, kao zastupnica onog slabijeg spola. Dakle, još jednom vam želim svima dobru večer i veselim se jako što ste se odazvali ovako velikom broju na našu večerašnju izložbu.
našeg jako i dragog prijatelja, privatno, dakle i sjajnog umjetnika, eminentnog umjetnika Petra Kranelija sa temom zub. Od profesora Markovića ste već čuli sve o tim divnim zubima, međutim ja ću se osvrnuti na ovu instituciju u kojoj se nalazite. Dakle, ovo je memorijalna zbirka Jozo Kljaković. Vjerujem da vas je većina ovdje pa po prvi puta. Međutim, ova zbirka je izuzetno važna, dakle, jer samo donacijom 1969. godine, kada je Jozo Kljaković donirao svoju kuću i sve umjetnine pripadajuće u njoj gradu Zagrebu na upravljanje, dobili smo jedan novi dragulj u nizu memorijalnih zbirki raznih naših eminentnih umjetnika. S ovim programom moram napomenuti, dakle, ulazimo u naš projekt koji ugošćuje umjetnike u zbirci Kljaković. Dakle, Petar je drugi umjetnik po redu u nizu eminentnih umjetnika koji će izlagati u zbirci unutar stalnog postava koji se nalazi u ostalim prostorijama, pa vas ovom prilikom i pozivam da ga i razgledate, jer namjena nam je dakle bila s ovim projektom upravo popularizirati zbirku kroz različite dobne skupine. Dakle, jednostavno pokladnike umjetnosti, ljubitelje umjetnosti, same umjetnike, kao što vidite ovdje, želimo privući ovaj krasan prostor, želimo ih potaknuti na izlaganje u našem prostoru, isto tako naravno i vratiti Jozu Kljakovića na zasluženo mjesto koje mu pripada i u povijesti umjetnosti. Dakle, još jedanput vam se svima zahvaljujem, nadam se da ćete uživati. Prvenstveno zahvaljujem Petru na ovoj krasnoj izložbi, konceptualno prije svega, koja pobuđuje u nama razne emocije. Međutim, ja se nadam da ćete večeras otići svi, znači, zbirke s jednom lijepom emocijom i uspomenom ovu izložbu. Hvala vam. Sa svim zubima, da.